na funkciji, ko obnaša određenu ozbiljnu funkciju danas u Hrvatskoj, bilo na nižoj ili višoj razini, ako krši zakone, nije u pravu i ne može biti u pravu, ima odgovornost. Što se tiče gospodina Barbarića, uvijek sam vam to rekao, govorim vam danas, tu se stvari još uvijek analiziraju. Moram vas posjetiti da smo mi donijeli peti paket mjera, da nam je HEP jako potreban. Mi smo sad u ovom trenutku u fazi dokapitalizacije HEP-a. Zašto ako HEP postoji? Dozvolite, dokapitalizacije HEP-a ili zajma dioničara, vidjet ćemo što je najbolji način. Vrlo smo u osjetljivom razdoblju, tako da pripremamo to, budući da je to proces koji ide prema Europskoj komisiji, u što su uključeni i Ministarstvo gospodarstva, Ministarstvo financija, odnosno uprava HEP-a. Vlada, ovo je u domeni Vlade, to vam je rekao i sam premijer, sve je na stolu, o svemu se raspravlja, sve se analizira i ništa nije završeno i ništa nije gotovo. Kao što bi neki htjeli da je to gotovo, nema smjene i tako dalje. Pustite da to se sve skupa analizira, da se privedu stvari kraju, ovo je osjetljiv proces, govorimo o dokapitalizaciji i odnosno ili zajmu dioničara. Vi znate da je nama HEP u ovoj krizi jako potreban, da je podnio najveći teret i mi smo dužni kao vlada, kao ozbiljna vlast, odnosno vlada, držati HEP stabilnim. Tako da u svemu vodimo račun. Zbog toga se ne razgovara onda o funkciji čelnika. U svemu se razgovara i vidjet ćete što će biti kako treba. Rade se još određene analize, tu je i nadzorni odbor koji zatraži određena izvješća, tako da sve je u operativnoj modu. Jeste li u tim analizama otkrili gdje je nestalo skoro 15 milijuna eura? Sve kad dođe, kad bude gotovo, kad budemo imali sve podatke... 100 dana je prošlo. Točno. Nikad nije kasno i neće biti kasno.